James Allen, 15. siječnja. Kao što kiša priprema zemlju za rađanje žita i plodova, tako i pljuskovi mnogobrojnih patnji omekšavaju srce, pripremajući ga za onu mudrost koja usavršava um i raduje srce. Kao što oblaci zaklanjaju sunce da bi ohladili zemlju i učinili je plodnom, tako i oblaci tuge zasjenjuju srce da bi ga pripremili za plemenite stvari. Tuga rađa pobožnost, staje na kraj podrugljivosti, vulgarnim šalama i okrutnom klevetanju. Omekšava srce suosjećanjem, a omogaćuje promišljenošću. Mudrost je, prije svega, prisjećanje na sve ono što smo naučili tugujući. Ne misli da tuga opstaje. Ona je poput oblaka. Proći će. Kad nestane sepstva, nestaje i tuge. Živi blago i sretno, kako pristoji istinskoj muževnosti i ženstvenosti.